Svakodnevno tisuće njemačkih farmi proizvode planine gnoja, ostataka usjeva, odbačene hrane i organskih otpadnih voda. Ono što je nekada predstavljalo skupi ekološki problem sada hrani ogromne spremnike sposobne za proizvodnju električne energije, grijanja i obnovljivog plina. Njemačka je poljoprivredni otpad pretvorila u gorivo za gigantsku energetsku industriju. Podrijetlo proizvodnje bioplina leži u svakodnevnim aktivnostima stočarskih farmi, poljoprivrednih polja, pogona za preradu hrane i postrojenja za pročišćavanje otpadnih voda. Njemačka ima visoko mehanizirani stočarski sektor. Na modernim mliječnim farmama stotine krava drže se u štalama opremljenim odmorištima, ventilacijskim sustavima, automatskim pojilicama i stazama dizajniranim za kontinuirano skupljanje gnoja. Odrasla krava može proizvesti nekoliko desetaka kilograma izmeta dnevno. Na farmi s 500 životinja akumulirana količina može lako premašiti 10 tona dnevno. Ovaj volumen nadopunjuje se vodom koja se koristi za čišćenje štala, ostacima hrane, slamom za podlogu i drugim organskim materijalima. Umjesto da dopuste da ova smjesa ostane izložena otvorenom zraku, mnoge njemačke farme je usmjeravaju kroz jarke, cijevi i pumpe do međuspremnika. Tamo počinje priprema sirovine. Čvrsti gnoj se odvaja od neželjenih materijala, dok se tekuća gnojovka skladišti u zatvorenim spremnicima. Ovisno o dizajnu postrojenja, mogu se dodati i kukuruzni ostaci, slama, pokošena trava, otpad repe, nusproizvodi prehrambene industrije, odbačeno voće ili hrana kojoj je istekao rok trajanja. Svaki materijal ima različite karakteristike. Gnoj sadrži visok udio vode i mikroorganizama, ali stvara manje plina po toni od nekih biljnih ostataka. Ostaci usjeva sadrže veće količine ugljikohidrata, masti i proteina, što može povećati proizvodnju metana. Operateri kombiniraju različite ostatke kako bi postigli stabilnu smjesu. Ako je materijal previše suh, teško ga je pumpati. Ako sadrži previše vode, zauzima veliki volumen i smanjuje produktivnost digestora. Kiselost, koncentracija hranjivih tvari i prisutnost tvari koje mogu naštetiti mikroorganizmima također se moraju kontrolirati. Industrijski usitnjivači smanjuju biljne ostatke na ujednačene veličine. Snažne mješalice sprječavaju nakupljanje vlakana. Posebne pumpe prenose gustu, abrazivnu i česticama opterećenu masu u srce postrojenja. To srce je anaerobni digestor. Njemački digestori su obično cilindrični spremnici izrađeni od betona ili čelika, volumena 1000 kubičnih metara. Njihovi zidovi su izolirani kako bi zadržali toplinu, a krovovi mogu funkcionirati kao fleksibilni spremnici u kojima se plin nakuplja. Kada smjesa uđe u spremnik, ona se izolira od kisika. Od tog trenutka nadalje počinje anaerobna probava, biološki proces sličan onome koji se događa u močvarama, sedimentima i probavnim sustavima nekih životinja. Transformacija se odvija u nekoliko faza. Prvo dolazi hidroliza. U ovoj fazi različiti mikroorganizmi razgrađuju složene molekule poput masti, proteina i ugljikohidrata. Veliki spojevi se pretvaraju u jednostavne šećere, aminokiseline i masne kiseline. Zatim počinje acidogeneza. Druge bakterijske zajednice konzumiraju te molekule i stvaraju organske kiseline, alkohole, vodik, ugljikov, dioksid i razne međuspojeve. Tijekom acetogeneze, prethodni produkti se prvenstveno transformiraju u octenu kiselinu, vodik i ugljikov dioksid. Konačno, dolazi do metanogeneze. Specijalizirani mikroorganizmi, poznati kao metanogene arheje, koriste te spojeve za proizvodnju metana. Ravnoteža između svih ovih populacija je ključna. Nagli porast kiselosti može smanjiti aktivnost arheja. Pad temperature usporava reakcije. Prekomjerno hranjenje može zasititi sustav, dok nedovoljno miješanje omogućuje stvaranje korica i sedimenta. Iz tog razloga digestor funkcionira poput ogromnog industrijskog želuca koji se nadzire 24 sata dnevno. Elektronički senzori mjere temperaturu, razinu tekućine, tlak plina, kiselost i kemijski sastav. Motori pokreću potopljene miješalice koje održavaju materijal u pokretu. Automatski sustavi reguliraju unos otpada i prilagođavaju količinu dodanog materijala. Mnoga postrojenja rade u mezofilnim uvjetima, oko 35 ili 40 stupnjeva Celzija. Druga koriste više temperature kako bi ubrzala razgradnju. Dio topline koju proizvodi sam pogon održava digestor toplim čak i tijekom njemačkih zima.
Materijal ostaje unutra nekoliko tjedana. Kako probava napreduje, mali mjehurići se dižu na vrh. Plin se nakuplja ispod fleksibilne membrane koja se polako širi, pretvarajući krov spremnika u divovski rezervoar. Novoproizvedeni bioplin obično sadrži visok udio metana, zajedno s ugljikovim dioksidom, vodenom parom, sumporovodikom i malim količinama drugih spojeva. U ovoj fazi još uvijek je korozivan i zahtijeva obradu prije ulaska u opremu za proizvodnju energije. Vlaga se uklanja pomoću sustava za hlađenje i kondenzaciju. Biološki filteri, aktivni ugljen ili drugi materijali zadržavaju sumporovodik. Regulatori stabiliziraju tlak, a analizatori stalno prate koncentraciju metana. Nakon prolaska kroz ove faze, poljoprivredni otpad prestaje biti problematična masa. Postaje kontrolirano gorivo, uskladišteno i spremno za proizvodnju energije. Nakon što se očisti i stabilizira, bioplin se može prerađivati na nekoliko načina. Najčešća metoda tijekom razvoja njemačke industrije uključuje slanje u kogeneracijsku jedinicu. Ove jedinice sadrže velike motore s unutarnjim izgaranjem slične onima koji se koriste u nekim industrijskim generatorima. Metan ulazi u cilindre, miješa se sa zrakom i izgara. Plinovi koji se šire guraju klipove, okreću radilicu i pokreću električni generator. Proizvedena električna energija u početku pokreće pumpe, miješalice, upravljačke elemente i drugu opremu postrojenja. Sav višak se dovodi u električnu mrežu i može opskrbljivati domove, radionice, poljoprivredne objekte ili male zajednice. Najvažnija karakteristika bioplina je njegov kapacitet skladištenja. Sunčeva energija ovisi o dostupnom zračenju, a vjetroturbine ovise o vjetru. Plin proizveden u digestorima može se skladištiti određeno razdoblje i koristiti kada se potražnja za električnom energijom poveća. Najmodernija postrojenja prilagođavaju rad svojih motora prema potrebama mreže. Tijekom razdoblja visoke proizvodnje solarne ili vjetroelektrane, oni skladište dio plina. Kada se proizvodnja obnovljivih izvora smanji ili potrošnja poveća, pokreću motore i isporučuju električnu energiju. Ova fleksibilnost pretvara bioplin u komplementarni alat za električni sustav s velikim količinama varijabilne energije. Proces također generira toplinu. Motori dosežu visoke temperature i zahtijevaju sustave hlađenja. U konvencionalnoj instalaciji ta toplinska energija bi se gubila u okoliš. U kogeneracijskim postrojenjima ona se iskorištava pomoću izmjenjivača topline. Dio topline održava temperaturu digestora. Ostatak se može koristiti za grijanje štala, sušenje žitarica, proizvodnju tople vode, grijanje staklenika ili opskrbu lokalnih toplinskih mreža. Neke ruralne zajednice imaju cjevovode koji povezuju bioplinsko postrojenje s domovima, školama, općinskim zgradama i malim industrijama. Na taj način, gnojivo koje proizvodi farma završava osiguravanjem topline obližnjim zajednicama tijekom hladnijih mjeseci. Druga mogućnost je prerada bioplina u biometan. Sirovi plin sadrži značajan udio ugljikovog dioksida. Da bi se postigla kvaliteta slična onoj prirodnog plina, mora proći kroz opremu koja može odvojiti obje komponente. Postoje tehnologije temeljene na membranama, pročišćavanju vode, kemijskoj apsorpciji ili promjenama tlaka. Nakon obrade, koncentracija metana znatno se povećava. Plin se komprimira, analizira i prilagođava kako bi zadovoljio specifikacije mreže. Od te točke može se ubrizgavati u iste cjevovode koji se koriste za transport prirodnog plina. Biometan se koristi za grijanje, industrijske procese, proizvodnju električne energije ili kao gorivo za vozila. Kamioni, autobusi i poljoprivredni strojevi mogu raditi na komprimirani ili ukapljeni plin dobiven iz organskog otpada. Korištenje se nastavlja čak i nakon što se bioplin izdvoji. Materijal koji izlazi iz digestora naziva se digestat. Iako je izgubio dio svog energetskog sadržaja, još uvijek sadrži dušik, fosfor, kalij i organsku tvar. Zbog toga se može koristiti kao gnojivo. Mehanički separatori dijele digestat na krutu i tekuću frakciju. Kruti dio može se kompostirati, sušiti ili koristiti kao stelja za stoku. Tekuća frakcija se skladišti u spremnicima i kasnije primjenjuje na polja. Digestat mijenja neke karakteristike gnoja. Smanjuje količinu lako razgradivih organskih spojeva, smanjuje neke mirise i pretvara hranjive tvari u oblike koje biljke mogu brže apsorbirati. Upravljanje i dalje zahtijeva rigorozne kontrole.
Prekomjerna primjena može dovesti do gubitka dušika, onečišćenja podzemnih voda i nakupljanja hranjivih tvari. Poljoprivredna gospodarstva moraju izračunati doze, poštivati odobrena godišnja doba i imati dovoljno obradivog zemljišta. Kada sustav ispravno radi, formira gotovo zatvorenu petlju. Usjevi hrane životinje. Životinje proizvode gnoj. Gnoj generira bioplin. Bioplin proizvodi električnu energiju i toplinu. Digestat gnoji polja na kojima će usjevi ponovno rasti. Ovaj model također osigurava dodatni prihod ruralnim poljoprivrednim gospodarstvima. Poljoprivrednici mogu prodavati električnu energiju, toplinu, biometan ili usluge obrade otpada. Mnogi objekti primaju materijale od tvornica hrane, supermarketa, restorana i općina, koje plaćaju za upravljanje njihovim organskim otpadom. Oko postrojenja razvija se kompletan ekonomski lanac. Vozači prevoze otpad i digestat. Strojarske tvrtke održavaju pumpe i motore. Laboratoriji analiziraju sirovine. Tehničari prate senzore, cijevi, generatore i sustave za pročišćavanje. Rast ove njemačke industrije bio je usko povezan s energetskim politikama. Zakon o obnovljivim izvorima energije stvorio je mehanizme podrške koji su jamčili kupnju obnovljive električne energije pod povoljnim uvjetima. Ova stabilnost omogućila je tisućama poljoprivrednika da se prijave za kredite i ulažu u digestore, generatore i toplinske mreže. Postrojenja su prestala biti jednostavna postrojenja za obradu. Postala su male elektrane raspoređene po cijeloj zemlji. Njemačka je na kraju imala nekoliko tisuća bioplinskih postrojenja, od malih digestora za stoku do kompleksa sposobnih za obradu otpada iz brojnih općina. Zajedno tvore decentraliziranu infrastrukturu povezanu s poljoprivredom, gospodarenjem otpadom i nacionalnim energetskim sustavom. Uspjeh njemačkog bioplina imao je i nepredviđene posljedice. Kada su postrojenja počela dobivati atraktivne cijene električne energije, potražnja za sirovinama sposobnim za proizvodnju velikih količina metana brzo je rasla. Gnojiva ima u izobilju, ali sadrži puno vode i nudi samo umjerene prinose energije. Nasuprot tome, kukuruzna silaža generira veću i predvidljiviju proizvodnju plina. Kukuruz se može uzgajati u velikim razmjerima, ubrati strojno, samljeti i skladištiti mjesecima u silosima. Njegov sastav olakšava probavu i omogućuje stabilan rad spremnika. Ove tehničke prednosti potaknule su širenje takozvanih energetskih usjeva. U nekim regijama velike površine poljoprivrednog zemljišta počele su se koristiti za hranjenje digestora umjesto za proizvodnju hrane ili stočne hrane. Ova promjena promijenila je ruralni krajolik. Raznolika polja zamijenjena su opsežnim plantažama jedne kulture. Kontinuirano ponavljanje kukuruza povećalo je pritisak na tlo, pogoršalo eroziju u određenim područjima i smanjilo prostor dostupan kukcima, pticama i divljoj vegetaciji. Konkurencija za zemljište također je povećala cijene zakupa poljoprivrednih gospodarstava. Postrojenja s prihodima od energije mogla su plaćati veće iznose za parcele, što je proizvođačima posvećenim isključivo hrani otežavalo pristup njima. Tada se pojavio paradoks. Tehnologija osmišljena za korištenje otpada počela je djelomično ovisiti o posebno uzgajanim usjevima za proizvodnju plina. Klimatska ravnoteža također varira ovisno o tome kako se bioplin proizvodi i koristi. Hvatanje metana iz gnoja nudi značajnu prednost, jer spriječava da dio njega izravno iscuri u atmosferu. Metan ima snažan učinak zagrijavanja, pa spriječavanje njegovih emisija može znatno poboljšati utjecaj na okoliš. Međutim, svako curenje u cijevima, ventilima, spremnicima ili motorima smanjuje ovu korist. Čak i mali gubici postaju značajni kada se pomnože na tisuće instalacija. Proizvodnja energetskih usjeva zahtijeva traktore, gnojiva, strojeve za prijevoz, skladištenje i žetvu. Sve ove aktivnosti troše energiju i stvaraju emisije. Analiza mora uzeti u obzir cijeli sustav, od polja do motora. Javljaju se i ekonomske poteškoće. Mnoga postrojenja izgrađena tijekom ranih godina ekspanzije oslanjala su se na ugovore i zajamčene cijene. Kako ti programi isteku, vlasnici moraju pronaći nove načine profitabilnog poslovanja. Motori, stare, membrane je potrebno zamijeniti, a digestori zahtijevaju održavanje. Prilagodba postrojenja za proizvodnju biometana može zahtijevati skupu opremu. Manji pogoni imaju veće poteškoće s takvim ulaganjima.
Iz tog razloga čini se da je budućnost njemačke industrije usmjerena prema modernizaciji postojećih postrojenja i učinkovitijem korištenju otpada. Nove strategije imaju za cilj smanjiti ovisnost o kukuruzu i povećati korištenje gnoja, gnojnice, slame, ostataka usjeva, otpada od hrane i industrijskih nusproizvoda. Ti materijali već postoje kao rezultat drugih aktivnosti. Njihovim pretvaranjem u plin izbjegavaju se neki od ekoloških troškova povezanih s uzgojem biomase isključivo za energiju. Postrojenja također mogu raditi fleksibilnije. Umjesto da kontinuirano proizvode električnu energiju, ona pohranjuju plin i aktiviraju generatore tijekom razdoblja vršne potražnje. Ovaj rad im omogućuje da nadopunjuju energiju vjetra i sunca te poboljšavaju vrijednost svakog kubnog metra bioplina. Drugi smjer razvoja uključuje širenje ruralnih toplinskih mreža. Korištenje sve topline iz motora značajno poboljšava ukupnu učinkovitost. Postrojenje koje prodaje samo električnu energiju rasipa znatan dio energije sadržane u plinu. Proizvodnja biometana također dobiva na važnosti. Njemačka ima opsežnu plinsku infrastrukturu koja se može koristiti za skladištenje i transport obnovljivog goriva. Biometan se može koristiti u sektorima gdje je izravna elektrifikacija složenija, poput određenih industrijskih procesa ili teškog prijevoza. Male stočarske farme predstavljaju još jednu priliku. Digestor prilagođen veličini farme može uhvatiti metan iz gnoja, pokriti dio potrošnje električne energije, proizvoditi toplu vodu i generirati gnojivo. Ovi sustavi zahtijevaju jednostavne dizajne, kontrolirane troškove i manje birokracije. Njihov glavni cilj je obrada otpada i smanjenje emisija, a ne natjecanje s velikim elektranama. Digitalizacija također transformira sektor. Novi senzori analiziraju sastav plina u stvarnom vremenu. Softverski programi automatski prilagođavaju dovod. Termalne kamere otkrivaju curenja, a dronovi pregledavaju krovove digestora. Prediktivni modeli mogu identificirati promjene u biološkoj aktivnosti prije nego što proizvodnja padne. Ove informacije omogućuju bolje doziranje otpada, smanjenje kvarova i produljenje vijeka trajanja opreme. Kontrole emisija postat će sve strože. Pokrivanje skladišta, digestata, pregled cjevovoda i oporaba otpadnog plina ključni su za osiguranje da proizvedena energija zadrži stvarnu klimatsku prednost. Također se proučava kombinacija bioplina s drugim tehnologijama. Ugljikov dioksid odvojen tijekom proizvodnje biometana može se uhvatiti i koristiti u staklenicima, industrijskim procesima ili proizvodnji sintetičkih goriva. Obnovljivi vodik može reagirati s ovim ugljikovim dioksidom kako bi proizveo dodatni metan. Ova reakcija omogućuje skladištenje viška električne energije vjetra i sunca kao plina, koristeći dio postojeće infrastrukture. Neka postrojenja integriraju sustave kompostiranja, proizvodnju koncentriranih gnojiva i oporavak hranjivih tvari. Dušik i fosfor odvajaju se iz digestata i pretvaraju u proizvode koji se lakše transportiraju. Na taj se način postrojenje za bioplin razvija u ruralnu biorafineriju. Prima organski otpad i isporučuje električnu energiju, toplinu, obnovljivi plin, gnojiva i oporabljene materijale. Njemački model pokazuje da se poljoprivredni otpad može transformirati u veliki izvor energije. Njegov razvoj također potvrđuje da tehnologija zahtijeva ograničenja, planiranje i stalno praćenje. Prava snaga bioplina očituje se kada koristi neizbježne materijale, hvata emisije koje bi inače iscurile u okoliš i vraća hranjive tvari u poljoprivredu. Njegova učinkovitost se smanjuje kada zahtijeva opsežne monokulture, duge transportne rute ili sustave koji propuštaju. U nadolazećim desetljećima Njemačka će morati odlučiti kakvu će ulogu ova industrija igrati u svojoj energetskoj tranziciji. Cilj više nije samo izgradnja, više digestora. Prioritet će biti osigurati da svako postrojenje bolje koristi otpad, hvata više topline, gubi manje metana i preciznije reagira na potrebe mreže. Na tisućama farmi proces će nastaviti počinjati na isti način. Gnoj će padati na prolaze štala. Pumpe će ga usmjeravati u zatvorene spremnike. Mikroorganizmi će tiho razgrađivati materiju. Plin će se nakupljati ispod ogromnih membrana i na kraju pokretati motore, grijati domove ili teći kroz cjevovod. Ono što se stoljećima smatralo neizbježnim otpadnim proizvodom postalo je energetska sirovina. Njemačka je oko njega izgradila industriju sposobnu povezati poljoprivredu s električnom energijom, grijanjem, prijevozom i gospodarenjem otpadom.
Budućnost te industrije ovisit će o njezinoj sposobnosti da očuva ideju koja ju je iznjedrila. Proizvodnja energije, korištenjem onoga što već postoji, oporavak hranjivih tvari i zatvaranje ciklusa koji počinje na polju i vraća se u zemlju.